Uvaženi kolega Pernar, primio sam na znanje vaš apel i što vam želim reći, slika Hrvatske nije tako crna i budućnost nije tako crna. Mi ćemo dati povjerenje ovim ljudima ovdje koji još uvijek nisu Vlada. Andrej Plenković još uvijek nije predsjednik Vlade, tek će to postati kada mu mi izglasamo ovdje povjerenje. I to ćemo dati zato što ovaj program koji je ovdje predstavljen nudi upravo rješenja za bolju Hrvatsku. Taj program upravo nudi da se riješi problem ovrhe, jer problem ovrhe ćemo teško riješiti samo izmjenama Ovršnog zakona. Problem ovrhe je puno dublji. On proizlazi zapravo iz teškog gospodarskog stanja, a ovaj program vidite da ima temeljne zapravo ciljeve i zahtjeve da se gospodarstvo digne na višu razinu, da ljudi budu zaposleni, da imaju plaće, a tada nećemo imati niti ovrhe. Ovršni zakon koji danas je u proceduri, on štiti jedinu nekretninu, on ima izrazito humane odredbe i klauzule i vama predlažem, obzirom da imate program za to, da se priključite i da konstruktivno sudjelujete do drugog čitanja, da date svoje prijedloge, jer jedino na taj način partnerski, kao što je govorio i kolega Vrdoljak, možemo doći do kvalitetnijih rješenja. Duboko sam uvjeren da ćemo iznaći neka zajednička rješenja koja će biti puno bolja nego je to danas. Ali ključ je zapravo gospodarstvo, radna mjesta, plaće i vjerujem da to ova Vlada sa ovako izbalansiranim programom itekako može učiniti. Evo. Moram napomenuti da je moj kolega Ivan Vilibor Sinčić već u prošlom sazivu ovog Visokog doma uputio u saborsku proceduru prijedlog izmjena Ovršnog zakona naš kojim bi se zaustavile i tajne deložacije i ovrhe nad jedinom nekretninom. Međutim, tadašnja parlamentarna većina predvođena akademikom Reinerom nije htjela niti uvrstiti to u dnevni red, a kamoli glasati. Moja je iskrena nada i želja da ćete naš amandman koji ćemo uputiti na temu Ovršnog zakona ovaj put prihvatiti, iako iskreno sumnjamo. Ne zato jer mislimo da vi to ne biste htjeli, već zato jer vam strane banke to neće dozvoliti. A kao što sam već ranije napomenuo, strane banke su te koje donose ključne odluke u našoj zemlji. Ključne odluke donose Washington i Bruxelles. Oni odlučuju što će se privatizirati i kojim tempom, koliko će ljudi dobiti otkaz, hoće li biti uveden porez na nekretnine itd. Moja iskrena želja je za gospodina Plenkovića da ima hrabrosti i da bude jak čovjek, da ne bude tek poslušnik i agent kojeg instalira zapad, već da se ponaša kao i što doliči nekome kome je dana zadaća da vodi naš narod. To je moja iskrena želja. A ako će ikada on to činiti, ja ću mu prvi dati podršku. Do tada, sve dok se u to ne uvjerim, ova Vlada neće imati moju podršku, niti povjerenje mene i mojih kolega. To je sve. Hvala.